Hvaljen Isus i Marija. Vazda. Sve vas srdačno pozdravljam na ovaj lijepi ljetni dan kada smo se skupili da slavimo pjesmom našeg gospodina. Mi to zapravo činimo kroz cijelu liturgijsku godinu pjevajući u našim crkvama, na duhovnim koncertima i u različitim prilikama. Ovo je jedna prilika da se mi iz područja našeg dekanata, šamačkog dekanata, sastanemo. I nismo tu da bi se takmičili ko ljepše pjeva, ko je najbolji, ko je kakav u pjevanju, nego da svi slavimo pjesmom gospodina, jer to zapravo i činimo čitav svoj život oni koji vole pjevati. Drago mi je da smo se okupili u ovom uistinu lijepom danu. Pozdravljam sve one koji će večeras nastupiti na ovom duhovnom koncertu, a to su najprije ovi za mene, to su moji, iz Župe Grebnice. Zatim, nakon njih, nastupit će pjevači iz Domaljevca. Poslije njih, iz Oštre Luke Bok, onda Tolisa i nakon svih tih zborova i pjevača nastupit će grupa Rim iz Zagreba. Opustite se, uživajte u ovom lijepom danu, u lijepom pjevanju i nemojte samo slušati pjesmu koju znate i sami pjevajte. Pjevajte srcem, a dušom držite tercu. Pa će onda biti ugođaj pravi. Ovdje smo sa strane postavili evo nešto od hrane i pića i cijelo vrijeme kad ko poželi nemojte u grupi, ali pojedinačno ili po vas nekoliko slobodno se poslužite, jer to je stavljeno za nas i ovom prilikom zahvaljujem svima koji su donijeli hranu koja će biti evo ovdje za sve nas. Ovaj koncert isto tako daje potporu ovom koncertu javno poduzeće Elektroprivreda Herceg Bosne, pa i njima zahvaljujem. Zamolit ću sve i svake župe voditelje zbora da u samo 2-3 rečenice kaže: mi smo iz te župe, pjevamo u crkvi i večeras će evo nastupiti zbor, ako ima ime ili skupina. Ne morate spominjati koje pjesme, jer ćemo ih zapravo čuti. Da ne bi ovo sve dugo trajalo, moj govor mislim na njega, nego neka sve sada se pretoči u pjesmu i u lijepo raspoloženje, pa ćemo početi. Hvala vam, živjeli. Kralja moja.
Hvaljen Isus i Marija, mi dolazimo iz župe Svete Ane iz Domaljevca. Predstavit ćemo se sa dvije pjesme, pred vama je župski zbor. Svete Ane, iza nas će nastupiti mladi, grupa Fenix, a u trećoj pjesmi će im se pridružiti dio dječjeg zbora, Glasnici. Pa evo, uživajmo zajedno i veselimo se. Amen.
Dvije pjesme.
Ima Zoom. Ima. Ima koli. Thank you.
Zahvaljen Isus i Marija, lijepi pozdrav za sve. Zovem se Marija Nedić i voditeljica sam ovog zbora koji stoji pred vama. Zovemo se Zbora Doro. Djelujemo već skoro 11 godina u župi Tolisa. Pijevamo na različitim mjestima, između ostalog evo i na nedjeljnim svetim misama. I zahvaljuje se u srca župniku što nas je pozvao i što smo dio ovog koncerta. Za početak ćemo izvesti našu pjesmu Na pjesmama koju smo snimili prošle godine. I evo još jedna pjesma. Hvala. Thank you.
Zahvaljujem Isus i Marija. Ovo je naš mali zbor koji svake nedjelje animira pjevanjem, sviranjem, uz pratnje gitare, tamburice, klavire i kahona. Zbor se sastaje svakog petka gdje uz pjesmu i sviranje stječemo nova prijateljstva i nova iskustva. Većina ovdje djece djeluje uz tri sekcije, gitare, tamburice i klavira. Pa evo, vidite što smo danas pripremili za vas. Zbor Župe Talisa. Thank you.
Evo, hvala si Marija svima. Pred vama se nalazi tamburaški orkestar ansambla Raščica iz župe Tolisa, iako imamo i djece iz drugih župa. Počeli smo djelovati najviše zato što smo osjetili potrebu da što više ljudi nauči svirat bilo koji od tamburaških instrumenata, pa smo evo pokrenuli inicijativu i u 10. mjesecu prošle godine smo se okupili. Neki su tu od početka, par njih znaju svirati od ranije, ali jedno 15 ljudi je u listopadu počelo učiti svirati i evo sad ćete čuti što smo naučili. A kad kažem iz Tolise i iz Orašja, mi smo napravili orkestar najviše zato da okupimo mlade, a može i ove starije, to vidite po meni, iz svih župa, pa ako se nekom večeras vidi kako mi izvučimo, slobodno nek se javi pa ćemo njega naučiti svirati. Večeras izvodimo dvije pjesme, u drugoj ćemo dobiti goste iz Zagreba, zbog kojih smo se isto večeras okupili, pa evo, nadam se da ćete uživati. Da te samo dotaknem,
kao djete nosila. O Bože, poslušaj, baba je, majke što za djecom brižna je. Zašto su ljudi toliko ogrubi da tuđa boli veseli? Ipak Bože, ako ti to želiš, ako je baš tako trebalo biti, zašto nisi uzeo mene, da umjesto sina na križu visi? Ipak Bože, ako ti to želiš, ako je baš tako trebalo biti, zašto nisi uzeo mene, da umjesto sina na križu visi? Drago nam je da smo večeras ovdje s vama i hvala Promići na pozivu. Inače, ovo je moj zadnji koncert za sad neko vrijeme, s obzirom da stvarno više ne mogu. I drago mi je da je to baš ovdje, da je to sa vama. Mi sa Promićom stvarno godinama već i radimo i družimo se, tako da baš ono nam je pri srcu što je to sad ovdje, tu poznamo toliko lica su mi poznate ovdje i zato sam baš jako sretna. I ono što želim i što mislim da su svi oni koji su bili i prije nas, ono što vam želimo dat je da svako je ovdje došao sa nekim svojim željama, tugama, bolima, radostima, znači svako ima nešto zbog čega je došao. Sve to prepustite sad i dajte se u sve ovo što sad zajedno radimo, pjevajte zajedno sa nama, stvarno sve pjesme su poznate, tako da ne sumnjam da, da ćemo zajedno pjevati i idemo proslaviti Gospodina večeras. Evo me jednom još tu kraj tebe blizu, da čuješ, ja znam svaku riječ moje molitve, bez obzira koliko daleko sam, ti si vjeran i uvijek riječima istine nadu mi daš, osjećam dodir tvoj. Koliko mi značiš, ti najbolje znaš, i na tvojim rukama i
idemo zajedno. I na tvojim rukama ja ću otvoriti srce i reći da volim te, jer duši mojoj toliko si potreban. Jedino želim u tvojoj prisutnosti ostati zauvijek, jer ti si predivan Bog. Jer ti si predivan. Evo me jednom još tu kraj tebe blizu, da čuješ, ja znam svaku riječ moje molitve, bez obzira koliko daleko sam. Ti si vjera i uvijek riječima istine nadu mi daš. Osjećam dodir tvoj, koliko mi značiš, ti najbolje znaš. I na tvojim rukama, na tvojim rukama ja ću otvoriti srce i reći da volim te, jer duši tvoj. Možete i da sigurno glasno od ovog što sam pjevala. Jedino želim u tvojoj prisutnosti ostati zauvijek, jer ti si predivan Bog. Jer ti si predivan Bog. Jer ti si predivan. Na tvojim rukama, na tvojim rukama ja ću otvoriti srce i reći da volim te, jer duši mojoj toliko si potreban. Jedino želim u tvojoj prisutnosti ostati zauvijek, jer ti si predivan Bog. Ja moram priznati da posebice pozdravljam neka meni vrlo draga lica koja sam viđao ovoga često i baš mi je drago da ovoga ste tu, a ima puno, puno dragih ljudi. Yeah.
dotiče nas, tvoja ruka iscjeljuje. Dvori su tvoji moje sklonište, nitko kao ti nije, nitko kao ti. Ne može srce moje dotaknuti, da cijelu vječnost tražim, neću naći nikog kao što si ti. Kao ti. Ne može srce moje dotaknuti, da cijelu vječnost tražim, neću naći nikog kao što si ti. Da cijelu vječnost tražim, neću naći nikog kao što si ti. A sada čujemo kako vi to pjevate sami. Mi ćemo malo pomoć, a vi nastavite, dakle. Nitko kao ti. Slabo vas čujem. Ne može srce moje dotaknuti, da cijelu vječnost traži, neću naći niko kao što si ti. Nitko kao ti. Ne može srce moje dotaknuti, da cijelu vječnost traži, neću naći nikog kao što si ti. Da cijelu vječnost traži, neću naći nikog kao što si ti. Bravo. Idemo napraviti jedan pokus. Aj, pozivam sve ovi koji su ovdje s meni s desne strane. Ajmo naprijed. Ajmo i vi s lijeve strane. Ajmo malo i zaplesat, ajmo svi skupa zapivati. Ajmo, dođite bliže. Ajde da vidimo kako mladost pleše uz pjesmu. Ajmo, ekipa. Ništa, kad je Framićo rekao da ide kolo naprijed, mi ćemo promijeniti ovoga pjesmu. Dakle, ima jedna koju svi znate, a mislim da možete i tancat uz nju. Dakle, srce predajem ti, 1, 2, 3 i... Evo, taman dok tata svira uvod, vi lijepo svi dođete naprijed. Čuli smo da glasno pjevate, tako da još glasnije pjevajte i sad, a nemojte se sramiti, mislim, samo vas mi tu vidimo, tako da nije nikakav problem. Sure.
tvoju. Živi za tebe, neka svaki moj dan, svaki tren života moj. Bude za tebe, srce predajem ti i dušu svoju. Živim za tebe, neka svaki moj dan, svaki tren života moj. Svoju. Živim za tebe, neka svaki moj dan, svaki tren života moj bude za tebe, bude za tebe. Dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo. Dajemo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo. Što toliko ljubio si cijeli
Thank you.
sam tvoj, sve što je u meni, dajem tvojoj ljubavi, jer ja sam tvoj, ja sam tvoj. S obzirom da je ova pjesma koja je nama jako draga, a vjerujem da ju vi jako volite i savršena je za kraj, nek vas, dragi ljudi, Bog blagoslovi, budite s njim, ko se ispati. Cure dijele sladoled, Jakov čini mi se dijeli sladoled, pa ako niste uzeli nešto slano, prvo slano, pa onda sladoled. Ali ako želite samo sladoled, izvolite. Nek te Gospod blagoslovi, licem svojim obase i ne čuvate, pogled svoj nek na te svrati i dati mi. Nek te Gospod blagoslovi, licem svojim obasja i ne čuvate, pogled svoj nek na te strati i dati mi. Amen.
priveli smo kraju što se tiče koncerta, ali druženje ne mora biti kraj, nego okupite se oko ovih stolova da još pozobamo to što ima. Zahvaljujem svim koji su danas večeras nastupili svojim pjevanjem župama vašeg dekanata i grupi RIM. Također zahvaljujem Prajosi Ošoliću na podijeljenim pjesmaricama. To su novo izdane pjesmarice koje je radio Prajoso i Slavko i još ne znam koji u ekipi. Hvala svima vama koji ste došli i evo skupa s nama pjevati i uživati u ovoj večeri. A sada evo izvolite što je na stolu, ponuđeno je svima.